Dobar večer, lijep pozdrav svima. S mene napustio dobar glas, ali nadam se da ćete me razumjeti. Istarsko narodno kazalište, Gradsko kazalište Pula, protekle je godine poslovalo unutar zadanog programskog i financijskog okvira koje donosi ovo Gradsko vijeće za četverogodišnje mandatno razdoblje. Prihodi i rashodi su uravnoteženi. Realizirani su u odnosu na plan sa 97% vlastiti prihodi i prihodi od sufinanciranja i 99% prihodi iz proračuna i iznosili su nešto više od 7,7 milijuna kuna. U odnosu na 2017. godinu veći su za 11% i to najviše iz razloga povećanja sredstava za nabavku dugotrajne nefinancijske imovine koja je povećana 2,5 puta i iznosila je 1.080.000 kuna, od kojih je u proračunu grada Pule bilo osigurano 830.000, iz Ministarstva kulture 250.000 kuna. Opremljena je tako naša mala scena teleskopskim tribinama kapaciteta 177 sjedećih tapeciranih mjesta, režijska platforma, evakuacijski izlaz, utovarna rampa, nova radna rasvjeta u LED tehnologiji, čime smo podigli standard opremljenosti ustanove. Također je nastavljeno s nabavkom opreme za rasvjetu i ton, zamjenom dotrajale, vezano uz propise i standarde koji proizlaze iz zakona vezanih za sigurnost, ekologiju, održivi razvoj, zaštitu od požara i zaštitu na radu. Usuđujem se reći da je prošla godina obilježena sigurno kao prekretnica u početku kapitalnih ulaganja u kulturnu infrastrukturu, jer već i ove godine mogu reći da su ta sredstva koja su prošle godine bila 2,5 puta veća, ove godine ponovno 2,5 puta veća. U strukturi ukupnih prihoda i rashoda plaće i materijalni troškovi, takozvani neizravni troškovi programa, čine 49% ukupnog proračuna, dok programi čine 37%, a ove godine nabavka dugotrajne nefinancijske imovine čini udio od 14%, dakle godinama unazad to je bilo negdje maksimalno do 7%. U odnosu na prethodne godine došlo je sukladno tome i do smanjenja udjela programa plaća i materijalnih troškova u korist dugotrajne imovine, dok su u apsolutnom iznosu sredstva za plaće i materijalne rashode rasla 4%, a sredstva za programe neznatno su manja u odnosu na 2017. godinu. U programskom smislu kazalište je podjednako fokusirano na kvalitetu dramske profesionalne produkcije i na razvoj publike od malih nogu kroz edukativne programe rasla 4%, a sredstva za programe neznatno su manja u odnosu na 2017. godinu. U programskom smislu kazalište je podjednako fokusirano na kvalitetu dramske profesionalne produkcije i na razvoj publike od malih nogu kroz edukativne programe i radionice dramskog studija, po čemu je naše kazalište jedinstveno. Jedno je od rijetkih profesionalnih kazališta koje je institucionaliziralo rad s djecom i, iako je zaposleno svega 19 djelatnika ukupno, od 6 kazališnih umjetnika, troje su voditelja dramskog studija i to dva dramska pedagoga i jedna plesna pedagoginja i koreografkinja. U protekloj je godini realizirano 6 premijernih naslova u vlastitoj produkciji, koprodukciji sa Hrvatskim narodnim kazalištem iz Varaždina, zatim u sklopu međunarodne kulturne suradnje sa pozorištem mladih iz Novog Sada. I isto tako je kazalište gostovalo čak 57 puta u Hrvatskoj, ali i u inozemstvu, i zapravo taj broj predstava i je veći nego što smo predstave izveli svoje predstave u vlastitoj dvorani. Kazalište je također sudjelovalo na nizu festivala i primilo je 6 nagrada, od kojih ističem one za najbolju predstavu Barufe na Danima satire u Zagrebu i festivalu Novi tvrđava teatar u Novom Sadu, te nagrada glumačkom trojicu predstave Sluškinje na Zlatnom lavu u Umagu. Kazališna produkcija je u 2018. godini obogaćena ponudom programa kazališne, klasične i jazz glazbe, tako da je broj održanih koncerata utrostručen na radost ljubitelja glazbe, a ponajviše zahvaljujući razvoju dobre suradnje s Muzičkom akademijom Sveučilišta Jurja Dobrile i nastavkom suradnje sa takozvanom nezavisnom kulturnom scenom i našim slobodnim umjetnicima. Hvala. Zahvaljujem.
Prelazimo na Pula Film Festival i dajem riječ ravnateljici Gordani Restović. Dobar večer. Buonasera a tutti. Javna ustanova Pula Film Festival je u 2018. godini poslovala financijski pozitivno i programski izvela sve predviđene aktivnosti, uključujući i naknadno povjerene poslove od strane osnivača. Sa preko 5000 djece na zadnjoj večeri festivala i podijeljenim zlatnim arenama za najbolja filmska ostvarenja sa brojnim radionicama i sa 120 različitih filmova, ostavili smo iza sebe 65. izdanje filmskog festivala. Poštujući tradiciju i činjenicu da je ovaj festival dio svakog građanina Pule koji desetljećima vole film i filmsku umjetnost, činimo sve da festival prati nove trendove i bude iznova atraktivan, pa ćemo tako prošlu godinu pamtiti po uvođenju industri programa, ali svakako i po premijeri Mama Mije, filma snimanog u Hrvatskoj, a koji u arenu raspjevao i ostavio bez praznih mjesta. Kino Vali, koja je sastavni dio ove ustanove, bilježi još jednu uspješnu godinu iza sebe sa 77.000 gledatelja i 1136 projekcija filmova. Kino je bilo domaćin brojnim izložbama, predavanjima i predstavljanjima, a organiziralo je posebno programe Fuša i Pulicu u Kaputu, namijenjene najmlađima sa željom da ulažemo u našu buduću festivalsku publiku. Veseli nas da je program direktnog prijenosa opere iz Metropolitena imao preko 1400 gledatelja, što govori o interesu pulske publike, ali i raduje činjenica da je preko 1400 umirovljenika posjetilo filmske matineje namijenjene upravo njima. Sve to samo potkrepljuje davno poznatu priču o Puli kao filmskom gradu. Naš odjel tehnike ima iza sebe preko 100 montiranih pozornica i podesta za vanjske naručitelje, te aktivno sudjeluje pri organizaciji svih programa na Kaštelu i u Areni, koncerata i spektakla, ali i programa u realizaciji ustanove. Tako ćete diljem grada i tokom cijele godine vidjeti naše pozornice, kućice, stolice i tanzene na različitim događajima. Tijekom prošle godine uspješno smo realizirali programe kao što su Dan grada, obilježavanje Svetog Tome, Pulsku noć, Prosinac u gradu i Doček nove godine. U navedene programe organizacijski smo uključili veliki broj drugih javnih ustanova, poduzeća, te ih objedinili u zajednički program. Djelovanje ustanove je produkcijski vrlo zahtjevno i svakom se programu mora pristupiti individualno jer ima drugačiju težinu i namjenu. S ponosom ističemo da naše programe poprati preko 200.000 ljudi godišnje i upravo zbog njih se stalno trudimo biti bolji i nastojimo zadovoljiti njihovi želje kako bi upravo oni u svemu ovome uživali. Hvala. Zahvaljujem. Prelazimo na javnu vatrogasnu postrojbu, pa molim gospodina Klaudija Karlovića da se obrati vijeću. Poštovanje, dobar večer svima. Ovako, vezano uz izvješće o radu javne vatrogasne postrojbe, mogu reći da smo imali u toku 2018. 741 intervenciju, od toga 219 požara, a od tih požara 105 na otvorenom prostoru, što je značajno manje nego protekle 2017. godine. Ukupno je opožarena površina otprilike oko 30 hektara, to piše u izvještaju, što je u prosjeku otprilike 2500 kvadrata po metru po požaru. A to je izuzetno značajna i kvalitetan prosjek, tako da Europa i Kanada imaju kvalitetu sustava ocijenjenu dobrom i vrlo dobrom ako je opožarena površina do 3,5 odnosno 4 hektara. Znači to je više od 15 puta manje. To je veličina pola nogometnog igrališta praktično po požaru. Što se tiče naših intervencija i zajedničke suradnje sa dobrovoljnim vatrogasnim društvima Puljštine pa i cijele Istre, mogu reći da su ti rezultati postignuti zajedničkim radom i zajedničkim uključivanjem na te vatrogasne intervencije. Pored toga, naša postrojba je intervenirala i na tehničkim intervencijama, ukupno preko 300, odnosno 324 u različitim situacijama, na spašavanju ljudi
i njihove imovine, konkretno u stambenim objektima, odnosno na otvorenom prostoru, potražnim akcijama i slično. A mogu reći istaći mjeru koja je provođena tokom cijele godine, odnosno u periodu 1.6. do 30.9. nije. Izdano je preko 3000 intervencija, 3000 odobrenja, što bi značilo i 3000 naših izlazaka više, što bi dovelo do povećanja svih materijalnih troška. Znači, to je izuzetna mjera koja se dobro pokazala. Što se tiče ostalih stvari, imali smo 10 vježbi na različitim objektima, odnosno ističene su posebne vježbe helikoptera, odnosno interventne postrojbe cijele Istarske županije koja broji preko 70 pripadnika i djeluju na području cijele županije, odnosno po potrebi i na područjima diljem Hrvatske. A posebno bi istaknuo i vježbe sa hitnom medicinskom pomoći, gdje su sve naše smjene prošle zajedničku obuku i kroz upoznavanje ljudi i način rada kako bi radi poboljšanja načina rada. Od ostalih aktivnosti uključili smo se u potpunu informatizaciju koju provodi Hrvatska vatrogasna zajednica, konkretno vođenje vatrogasnih intervencija od zaprimanja do završetka. Onda smo kroz projekt Namirg počeli obuku u zajedničkoj suradnji sa Friuli Venecijom Đulijom iz Italije, regijom Koprom i vatrogasnom zajednicom Istarske županije, gdje je 5 naših pripadnika uključeno u ovu postrojbu od 9 iz vatrogasne zajednice Istarske županije. Što se tiče rada upravnog vijeća, upravno vijeće je donosilo odluke sukladno statutu, što najviše u vezi opremanja i funkcioniranja javne vatrogasne postrojbe Pula, a donosilo je niz pravilnika vezano uz zaštitu osobnih podataka koje mi kao ustanova moramo imati, a to je i pravilnik o zaštiti osobnih podataka, odnosno o video, sustavu video nadzora koji imamo u našoj postrojbi, te o GPS sustavu, jer imamo u vozilima ugrađen GPS sustav radi olakšanog i ubrzanog pristupa na intervenciju. Jedina problematika koja je kod nas je problematika smještajnog prostora, odnosno pomanjkanja kadrova, ali o tome se vodi računa i uskoro će se riješiti. I pred rješenjem je, u stvari riješen je prvi dio, idejno projektiranje vatrogasnih brodova od strane vatrogasne zajednice i čeka se aplikacija sredstava kad se otvori u fondu prostora. Pokrenuta je i nabava vatrogasnih vozila u sklopu projekta vatrogasne zajednice Istarske županije, konkretno 6 vatrogasnih vozila za područje djelovanja vatrogasne zajednice Pula, koja trenutno broji preko 300 operativnih vatrogasaca i 70 vozila, a iz tog kontingenta javna vatrogasna postrojba Pula je kandidirala veliku autoplatformu 45 metarsku kako bi mogli stići do najviših objekata u gradu Puli, odnosno jedno malo navalno vozilo za gašenje požara u starim gradskim jezgrama, znači što uže manje, a da ima dosta opreme da se može kvalitetno odraditi, te jedno šumsko vozilo za gašenje požara na otvorenim prostorima. Iako je 2008. po našim procjenama odrađena veoma dobro, kvalitetno, mogu i ovdje reći da smo sigurni i dobro i kvalitetno opremljeni da možemo garantirati 2019. svim našim građanima, turistima, da ćemo zaštititi njihove živote, imovinu i okoliš. Evo, hvala, da ne budem dug. Zahvaljujem. Otvaram raspravu, da li se netko od klubova javlja za riječ? Utvrđujem nitko, da li se netko... Klub? Ok, kolega Boljunčić. Da, danas smo imali prilike čuti izvještaj naših ustanova. S jedne strane, sve su poslovale, sve su pozitivno bile u poslovanju, što je jedan dio samo te njihove priče. Ono što je bilo puno bitnije, što smo mogli vidjeti iz izvještaja i čuti danas od njih, i ono s čime mislim da građani grada Pule mogu biti zadovoljni izuzetno, da li se radi o
dakle, institucijama u predškolskom obrazovanju, da li se radi o učilištu, da li se radi o vatrogascima ili pak se radi o našim ustanovama kulturi. Gledajući izvještaje, recimo, s jedne strane, dosta se tome priča kako je Pula ipak lider u smještaju djece u vrtiće, tako da sva djeca koja po pravilniku imaju potrebe mogu biti smještena, ali isto tako, s druge strane, gledajući izvještaje o zbivanjima koje se odvijaju u Istarsko kazalište, recimo da zanemarimo sad možda ljeto koje je samo po sebi veoma bogato kulturnim događajima, gdje je sigurno festival igranog filma u Puli jedan od najznačajnijih, gledajući prosinac u gradu i gledajući gradsku čitaonicu sa cijelim nizom zbivanja, ne samo posuđivanja knjiga, nego i sa izložbama, predavanjima i tako dalje, može se zaključiti da ipak ta zima u gradu Puli, od koje se svako toliko čuje kako se ništa ne zbiva, nije baš sasvim točna. Naime, vi imate puno kazalište skoro pa jednom tjedno u prosjeku, imate cijeli prosinac u Puli, imate zbivanja koja se na dnevnoj bazi skoro odvijaju u gradskoj čitaonici i smatram da je to jedan veoma dobar poticaj razvoj grada Pule. Nama je izmaklo Pula grad kulture 2020. kako se priča za jedan glas, ali mislim da se sa ovakvim događajima ipak reče u tom smjeru što je bio zadan u strategiji, jer osim samih institucija koje su osnivači grad Pula ili Istarska županija koja što je iza gradskog kazališta, nemamo zaboraviti cijeli niz nezavisne kulturne scene koja se odvija, da ne spominjemo Rojs koji je danas bio spomenut pa nadalje, tako da i neke najave za 2019. godinu i za zimu koja će biti još i bolje. Mislim, kažem još jednom da zaključak da građani grada Pule mogu biti zadovoljni sa institucijama koje smo imali danas prilike slušati, sa požrtvovnošću i predanošću svih djelatnika i sa onom osnovnom ulogom koju obavljaju, bilo da se radi, kažemo, o predškolskom ustanovi ili do sadnje slušali smo o vatrogasnoj jedinici. To nije izuzetak 2018. to je cijeli niz godina gdje se to zbiva, tako da mislim da ravnateljice i svi zaposlenici zaslužuju sve pohvale za svoj rad. Hvala. Zahvaljujem. Da li se netko od vijećnika javlja za pojedinačnu raspravu? Utvrđujem nitko, zaključujem raspravu. Prelazimo na glasanje. Dajem na glasanje točku 14a, zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu za dječji vrtić Pula. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za, bez glasova protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14a. Dajem sada na glasanje točku 14b, zaključak usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu dječji vrtić Mali svijet. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14b. Dajem sada na glasanje točku 14c, zaključak usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu dječji vrtić Škola del Infancija Rintintin Pula Pola. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14c. Dajem sada na glasanje točku 14d, zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu Dnevni centar za rehabilitaciju Veruda Pula. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv, bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14d. Dajem sada na glasanje točku 14e, zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu Pučko otvoreno učilište Pula. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14e. Prelazimo sada na točku, znači glasovanje o točci 14f.
Zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu Sportska zajednica grada Pule. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasova protiv, bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14f. Dajem sada na glasanje točku 14g. Zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu Gradska knjižnica i čitaonica Pula. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv, bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 19g. Dajem sad na glasanje točku 14h, zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu Istarsko narodno kazalište, Gradsko kazalište Pula. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv, bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14h. Dajem sada na glasanje točku 14i, zaključak o usvajanju izvještaja o poslovanju za 2018. godinu javne ustanove Pula Film Festival. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za, bez glasova protiv i jednim suzdržanim glasom donijelo zaključak iz točke 14i. Sada dajem na glasanje točku 14i, zaključak o davanju suglasnosti na izvješće o radu javne vatrogasne postrojbe Pula za 2018. godinu i izvješće o radu upravnog vijeća javne vatrogasne postrojbe Pula za razdoblje od 1.1. do 31.12.2018. godine. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 14j. Određujem stanku u trajanju od 10 minuta. Biti će to kratka stanka, pa molim svakoga da u 10 do 11 bude nazočan ovdje u vijećnici. Odredbe članka 8, temeljem odredbe iz članka 81. Poslovnika, bez obzira je li nazočan dovoljan broj vijećnika za pravovaljano odlučivanje, predsjednik gradskog vijeća može odlučiti da se provede rasprava. Ok, znači nastavljamo sa sjednicom, prelazimo na točku 15. Donošenje zaključka o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog izmjena i dopuna statuta dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda Pula. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim pročelnicu Elviru Krizmanić-Marjanović da obrazloži prijedlog akta. Ukoliko će to biti potrebno, dodatno obrazloženje može isto tako dati ravnateljica dnevnog centra, gospođa Loreta Morozin. Upravno vijeće Dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda Pula dana 25. ožujka 2019. godine utvrdilo je prijedlog izmjena i dopuna statuta. Predložene izmjene i dopune statuta odnose se na izmjene sjedišta centra, upisa svih adresa objekata u kojima centar obavlja svoju djelatnost, dopune djelatnosti centra te izmjene u unutarnjem ustrojstvu centra. Predložene izmjene i dopune statuta su potrebne u svrhu usklađivanja sa važećim zakonskim i podzakonskim aktima. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Da li se netko od vijećnika javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu, prelazimo na glasanje. Dajem na glasanje točku 15, zaključak o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog izmjena i dopuna statuta Dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda Pula. Tko je za? Protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za, bez glasova protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 15. Prelazimo na točku 16.
donošenje zaključka o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta gradske knjižnice i čitaonice. Predlagatelj akta gradonačelnik, pa molim pročelnicu Jasminu Ninu Kamber da obrazloži prijedlog akta. 28. veljače ove godine stupio je na snagu novi zakon o knjižnicama i knjižničnoj djelatnosti, stoga knjižnice su dužne uskladiti statut, druge opće akte i rad s odredbama ovog zakona. Upravno vijeće knjižnice 11. ožujka ove godine utvrdilo je prijedlog novog teksta statuta ustanove, a obzirom da je tekst prijedloga statuta usklađen s odredbama zakona, predlaže se donošenje zaključka o davanju prethodne suglasnosti na tekst prijedloga statuta. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Da li se netko od vijećnika javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu. Dajem na glasanje točku 16. Zaključak o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta gradske knjižnice i čitaonice. Tko je za? Protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za, bez glasova protiv i bez suzdržanih glasova donijelo zaključak iz točke 16. Prelazimo sada na točku 17. Donošenje pod A, rješenje o razrješenju predsjednika člana Upravnog vijeća gradske knjižnice i čitaonice Pula, B, rješenje o imenovanju predsjednika članova Upravnog vijeća gradske knjižnice i čitaonice Pula. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim pročelnicu Jasminu Ninu Kamber da obrazloži prijedloge akta. Molim ujedno i da se uspostavi svjetlo. Člankom 17. Zakona o knjižnicama i knjižničnoj djelatnosti koji je stupio na snagu 28. veljače određeno je da upravno vijeće ima 5 ili 7 članova od kojih većinu imenuje osnivač, jednog člana bira stručno vijeće te jednog člana biraju svi radnici ustanove, a obzirom da je statutom ustanove određeno da predsjednika i dva člana imenuje osnivač, predloženim rješenjem razrješavaju se predsjednik i član upravnog vijeća imenovani rješenjem početkom 2018. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Da li se netko za pojedinačnu raspravu javlja? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu. Dajem na glasanje točku 17a. Rješenje o razrješenju predsjednika člana Upravnog vijeća gradske knjižnice i čitaonice Pula. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo rješenje iz točke 17a. Sada dajem na glasanje točku 17b. Rješenje o imenovanju predsjednika članova Upravnog vijeća gradske knjižnice i čitaonice Pula. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo rješenje iz točke 17b. Prelazimo, kolege, na točku 18. Donošenje odluke o izmjenama odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka u gradskom vijeću grada Pula Pola za 2019. godinu. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim Jasminu Ninu Kamber da obrazloži prijedlog akta. Zaključkom mandatne komisije gradskog vijeća od 15. ožujka ove godine utvrđeno je da vijećniku Ferić Danielu od dana 30. siječnja miruje mandat u gradskom vijeću te da gospođa Alka Starac od dana 14. ožujka obnaša dužnost zamjenika vijećnika u gradskom vijeću. Obzirom na promjenu broja muških i ženskih vijećnika u ovom vijeću potrebno je izmijeniti i odluku o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka u gradskom vijeću grada Pule za 2019. godinu. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja za riječ? Nitko. Da li se netko za pojedinačnu raspravu javlja? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje točku 18.
odluku o izmjenama odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka u Gradskom vijeću grada Pula Pola za 2019. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za, bez glasova protiv i jednim suzdržanim glasom donijelo odluku iz točke 18. Prelazimo sada na točku 19. Donošenje pod A odluke izmjenama i dopuni odluke o donošenju srednjeročnog trogodišnjeg plana davanja koncesije za razdoblje 2019. do 2021. godine. Pod B odluke o izmjenama i dopuni odluke o donošenju plana davanja koncesija za 2019. godinu i pod C odluke o donošenju obavijesti o namjeri davanja koncesije na pomorskom dobru u svrhu gospodarskog korištenja postojeće brodogradilišne luke Tehnomont Pula. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim pročelnika Đordana Škuflića da obrazloži prijedloge akata po točkama 19a, b i c. Hvala. Zakon o koncesijama propisuje davanje koncesije, davateljima koncesije obvezu izrade srednjoročnih trogodišnjih planova. 29. siječnja 2019. godine donesen je srednjoročni trogodišnji plan davanja koncesija za razdoblje od 2019. do 2021. kojim sadržajem nije bila obuhvaćena koncesija za gospodarsko korištenje pomorskog dobra na lokaciji postojeće brodogradilišne luke Tehnomont Pula. Navedena koncesija naime nije uvrštena u srednjoročni plan davanja koncesije s obzirom da granice pomorskog dobra na tom području nisu u cijelosti provedene u zemljišnim knjigama, a zakonski i podzakonski propisi Republike Hrvatske određuju da je postupak davanja koncesije moguće započeti nakon što je određena granica pomorskog dobra te provedena u zemljišnim knjigama. Obzirom da navedena činjenicu da 13. kolovoza ove godine ističe ugovor o koncesiji za gospodarsko korištenje pomorskog dobra, zatraženo je mišljenje resornog ministarstva o navedenim objektivnim okolnostima te mogućem pokretanju aktivnosti koje bi omogućile kontinuirani nastavak brodogradilišne djelatnosti kako na navedenoj lokaciji nesmetano se odvijala već 20 godina. Zaprimljenim mišljenjem resornog ministarstva prepušteno je gradu Puli kao davatelju koncesije u predmetnom slučaju odluka o pokretanju novog postupka davanja koncesije uzimajući u obzir sve objektivne okolnosti te mišljenja nadležnih tijela. Radi se o koncesiji na pomorskom dobru u svrhu gospodarenja gospodarskog korištenja pomorskog dobra, postojeće brodogradilišne luke, navedena koncesija planira se na rok od 20 godina. Godišnja naknada koja bi se uprihodila temeljem te koncesije procijenjena je za stalni dio koncesijske naknade na iznos od 219.600 kuna, obračunato po površini korištenja morskog i kopnenog dijela, sukladno uredbi, te promjenjivi dio u iznosu od 110.000 kuna prema odgovarajućem postotku procijenjenog prihoda koncesionara i studije opravdanosti davanja koncesije, što daje ukupnu procijenjenu vrijednost koncesijske naknade u iznosu od 329.600 kuna. Isto tako, vezano za ovaj trogodišnji plan, treba mijenjati i plan davanja koncesije za 2019. godinu koje je donešeno na ovom gradskom vijeću isto 29. siječnja 2019. godine. Točka C je odluka o donešenju obavijesti o namjeri davanja koncesije na pomorskom dobru u svrhu gospodarskog korištenja luke posebne namjene postojeće brodogradilišne luke Tehnomont Pula. Provedeno je javno savjetovanje i nije bilo niti jedne primjedbe, te se prihvaćanjem ovih odluka pokreće znači proces javne nabave, javnog poziva koji će biti i provedenoj svojoj proceduri biti će isto na ovom gradskom vijeću znači odluka koja će se donositi znači ono što bude u tom javnom pozivu znači i da tako kažem dobiveno ili ko bude biti na tom natječaju ovoga ponudio najbolje uvjete. Evo kratko, brodogradilišna luka Tehnomont, naše brodogradilište manje koje puno godina egzistira kvalitetno, evo bilo nekih imovinsko-pravnih znači problema, oni su se definirali, riješili na način i u suradnji sa nadležnim ministarstvom i prihvaćanje ove tri odluke omogućit će se u biti daljnji proces kojim će oni moći legalizirati svoj status. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja?
utvrđujem nitko. Da li se netko javlja za pojedinačnu raspravu? Kolega Jurkić, imate riječ. Jedno samo mala biti informacija, ako se može pojasniti. I dalje me muče, već smo o tome raspravljali i razgovarali, ali muče me iznosi gospodarskog korištenja morskih plaža za Sakorđanu, za Ferijalni, za Ambrelu, za Bunarinu smo bili razgovarali, odnosno raspravljali, ispričavam se, kad se raspravljalo. Meni su ti iznosi dalje osobno mislim premali, nekakvi procijenjeni godišnji prihodi, mislim da bi se tu moglo puno više dobiti, ako može čisto neko pojašnjenje. To je ona odluka. Vezano uz naknadu. Tako je. Po ovoj točci. U redu. Da li se još ne... Što se Tehnomonta tiče, da pače, proizvode i proizvodna grana i svakako. Da li se još netko od vijećnika javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu, pa molim pročelnika Škuflića da pojasni ovo pitanje. Upućeno od vijećnika Jurkića se ne odnosi na točku koja se obrađuje ovim odlukom. Znači, ono što on pita, pošto da, to je u biti prilog. To je prilog. Mi ovdje raspravljamo o koncesiji, znači o u izmjenama i dopunama odluke o trogodišnjem godišnjem koncesiji po planu koncesija, gdje se ubaci određeno područje koncesijsko, znači brodogradilište Tehnomont. Ovo što kolega vijećnik Jurkić pita, to je nešto što je u odluci već doneseno prošli put i objašnjavano. Ako treba poći, onda možemo nekim pisanim putem obavijestiti. Ne? Mene samo zanimalo da pojasnite pitanje vezano uz naknadu, a vezano uz striktno, dobro, ovdje nije, pojasnili ste stav, u redu. Prelazimo na glasovanje, dajem na glasanje točku 19a odluku o izmjenama i dopuni odluke o donošenju srednjeročnog trogodišnjeg plana davanja koncesije za razdoblje 2019. do 2021. godine. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 19 glasova za, bez glasova protiv i 2 suzdržana glasa donijelo odluku iz točke 19a. Prelazimo na točku 19b. Dajem na glasanje točku 19b, odluku o izmjenama i dopuni odluke o donošenju plana davanja koncesije za 2019. godinu. Tko je za? Samo ruke ovi za, molim vas, dignite ruke. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 18 glasova za, bez glasova protiv i 3 suzdržana glasa donijelo odluku iz točke 19b. Sada dajem na glasanje točku 19c, odluku o donošenju obavijesti o namjeri davanja koncesije na pomorskom dobru u svrhu gospodarskog korištenja postojeće brodogradilišne luke Tehnomont Pula. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo odluku iz točke 19c. Prelazimo sad na točku 20 dnevnog reda, donošenje rješenja o imenovanju stručnog povjerenstva za koncesije na pomorskom dobru na području grada Pule Pola. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim pročelnika Đordana Škuflića da nam obrazloži prijedlog akta. Hvala. Pa u biti, uskoro ističe mandat starom povjerenstvu. Mi smo s ovim rješenjem krenuli ranije. Zašto? Zato jer u biti dva člana, znači jedan član koji je bio u prethodnom sazivu nije više u radnom odnosu u gradu Puli, dok je kolegica druga na porođenom i faktički mi starom povjerenstvu mijenjamo dva člana koji su djelatnici u gradu Puli u upravnom odjelu za
prostorno planiranje komunalnih sustava imovinu, Milan Korica i Nataša Čendić, s time da moramo po sukladno zakonu imati jednog člana povjerenstva koji ima certifikat za javnu nabavu, to je u biti kolegica Nataša Čendić. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu, da li se netko od klubova javlja za riječ, utvrđujem nitko. Da li se netko od vijećnika javlja za pojedinačnu raspravu, utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu, dajem na glasanje točku 20, u rješenju o imenovanju stručnog povjerenstva za koncesije na pomorskom dobru na području grada Pule Pola. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je vijeće sa 20 glasova za, bez glasova protiv, jednim suzdržanim glasom donijelo rješenje s točke 20. Prelazimo sada na točku 21. Donošenje rješenja o imenovanju povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda grada Pule. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim Vesnu Sajić, pročelnicu Upravnog odjela za financije i opću upravu, da obrazloži prijedlog akta. Donošenjem zakona o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda utvrđena je obveza gradova da imenuju gradska povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda grada Pule u roku od 6 mjeseci od stupanja na snagu zakona, te se s ovim rješenjem predlaže imenovanje povjerenstva koje je u biti istom sastavu kao i povjerenstvo za procjenu šteta od elementarnih nepogoda, iako mandat je bio mandat povjerenstva za procjenu elementarnih nepogoda je trajao još 2 godine, ali stupanje na snagu ovog zakona dužni smo imenovati novo povjerenstvo. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Da li se netko vijećnika javlja za pojedinačnu raspravu? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu. Dajem na glasanju točku 21. Rješenje o imenovanju povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda grada Pule. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržani? Utvrđujem da je vijeće sa 21 glasom za, bez glasa protiv i bez suzdržanih glasova donijelo rješenje iz točke 21. Ovime je dnevni red iscrpljen, te zaključujem 16. sjednicu gradskog vijeća, dichiaro conclusa la 16a sessione del Consiglio Municipale di Pola.